Uglavnom, ovo je ulje koje ima zapravo jako niski zaštitni faktor. Od ovog ulja kojeg ću vam danas pokazati ćete sigurno potamniti i to u rekordnom roku. Prvo ću u staklenku dodati orahe. Promiješati ću ovu smjesu, samo ne sa nekom metalnom žlicom po mogućnosti nego... Dobrodošli na moj novi video, moje ime je Silvija, a danas s vama radim najbolje moguće ulje za sunčanje koje je toliko jednostavno da ćete ga napraviti za 2 minute. Doduše, trebat ćete pričekati jedno mjesec dana da ono bude u potpunosti gotovo jer vrijeme zapravo treba odraditi svoje, ali ja ću vam pokazati postupak. Inače, na mom YouTube kanalu imate sličan recept koji sam već radila pred možda godinu, dvije, tako nešto, ali sam umeđu vremenu taj recept mrvicu poboljšala pa ću vam sada pokazati što sam to izmijenila kako bi ulje na kraju ispalo još 100 puta bolje. Uglavnom, ovo je ulje koje ima zapravo jako niski zaštitni faktor. Ukoliko ne znate što je zapravo zaštitni faktor, kako se određuje i kako se pravilno koristi itd., savjetujem da pogledate na mom YouTube kanalu video o kremama za sunčanje, sad će tu gore iskočiti link. U svakom slučaju, ako znate kako se pravilno koristi zaštitni faktor, onda znate da nemate problem ni sa ovim uljem, jedino bi preporučila da tako male zaštitne faktore ne koristite baš prilikom prvog, drugog sunčanja, nego nekad kasnije. Od ovog ulja kojeg ću vam danas pokazati ćete sigurno potamniti i to u rekordnom roku zato što jako lijepo potiče taj beta karoten koji imamo u sebi da on proradi jako lijepo, zapravo koža dobi preplanulo put, iako moram odmah napomenuti da to što svi težimo preplanuloj puti zapravo i nije najzdravija stvar na svijetu, jer to kada koža postane preplanula znači da se naš DNK od sunca zapravo oštetio. Tako da sam htjela reći iskreno da znamo i da smo svjesni toga što to znači, a sada krećemo na vrlo jednostavan receptić. Za početak ću reći da vam za ovaj postupak trebaju rukavice, jer kad krenemo dirati u ove orahe, oni će poprilično početi farbati ruke, tako da ne želite kasnije imati komplikacije po tom pitanju, savjetujem da nabavite ipak rukavice. Od sastojaka će nam trebati praktički skoro pa iste stvari kao i prethodnih godina u onom prethodnom videu. Dakle, trebat će nam 3-4 mlada oraha, zato ih je najbolje brati u 6. mjesecu, pogotovo oko polovice, eventualno druga polovica 6. mjeseca, ovisi o podneblju. Uglavnom, treba će nam jedna mrkva, maslinovo ulje, ja tu imam domaće maslinovo ulje, tekući vitamin E, eterična ulja, lavanda i sjemenka mrkve i ovdje imam po želji mica prah, sve ću vam to objasniti. Treba će nam naravno jedna staklenka, ja tu imam jednu sa drvenim poklopcem kojeg neću zamazati jer neću ništa mučkati i tako dalje, ali sam na prošlom videu dobila sugestiju da je zapravo drveni poklopac za ovakve stvari bolji, iako ako vi imate onu staklenku sa metalnim poklopcem, najobičniju u kojoj ono kiselimo krastavce i tako dalje, znači nema nikakvih problema, jedino gledajte da tu smjesu zapravo ne mučkate, da ta smjesa ne dolazi do tog metalnog poklopca, nego svaki put samo s nečim promiješate. U svakom slučaju, postupak je ostao i dalje skoro pa isti i jako jednostavan, pa se bacamo na njega. Prva stvar, idem znači te orahe oprati i osušiti, zatim narezati, a isto tako ću napraviti i sa ovom mrkvicom. Prvo, dakle, idem srediti ovu mrkvu, sa sjeckat ću je u ovom mini blenderu, samo ću je mrvicu pripremiti za to. I onda ću je ostaviti zapravo da se vani suši jedno 10 minuta na suncu dok ja ne sredim svoje orahe. Sljedeći korak u pripremi ovog ulja za sunčanje je zapravo priprema oraha. Njih treba nareckati na komadiće, trokutiće, komadiće, listiće, svejedno je. Bitno da ga otvorimo i to ne bi trebalo biti teško jer on u ovom periodu godine zapravo nema oformljenu onu tvrdu ljusku, nego ima znači samo ovako mekani plod, a ta kora, ljuska, kako već hoćete nazvati, se stvara tek kasnije. Neki malo veći komadi mogu biti malo tvrđi, pa ih možete raskoliti
uz pomoć primjerice onog bata za meso ili tako nešto, u svakom slučaju mislim da to neće biti problem. Nareckamo njih pa idemo dalje. S pripremom sastojaka smo gotovi, sad ćemo to sve složiti u staklenku. Prvo ću u staklenku dodati orahe. Zatim preko oraha dodajem mrkvu. I sada ću sve to zaliti maslinovim uljem da dobro, znači, prekrije ovo sve unutra. Dakle, natočila sam čak i mrvicu preko, čisto da sve bude uvijek dobro potopljeno, jer ni u jednom trenutku zapravo ne smije ovo biti vani kako se ne bi pokvarilo. I sada to svoje ulje jednostavno poklopim i staviti ću ga na sunce jedno 30 do 40 dana, s time da ću svaki drugi dan promiješati ovu smjesu, dakle doslovno promiješati, ne promučkati. Promiješati ću ovu smjesu, samo ne sa nekom metalnom žlicom po mogućnosti, nego primjerice sa drvenom kuhačom ili tako nečim. U svakom slučaju, ovo treba staviti 30 do 40 dana na suncu, ne treba biti ono kroz cijeli dan baš najjače sunce da ne užegne, tako da ću ja staviti kod sebe ovdje na klupčicu prozora gdje mi je praktično sunce do nekakvih 12 popodne. Kao što rekoh, ovo će sada jedno 30-40 dana stajati na suncu uz povremeno miješanje. Značite da je gotovo po tome kada dobije onako skroz tamnu boju. Znači, bit će boja doslovno tamno smeđa do crne čak i nemojte se prepasti, ne znači da je nešto pošlo po zlu, nego to tako treba biti. Jer orasi jednostavno kad ispuštaju sve te svoje sokove, oni automatski njih i ofarbaju, to jest ofarbaju ovoga cijelo ovo naše ulje. Tako da se nemojte prepasti, to je nešto što je poželjno u ovom receptu. A sada ću vam pokazati ostale sastojke i objasniti kada ćemo njih i koliko dodavati. Dakle, kada ovo ulje bude gotovo, nakon tih nekih 30-40 dana, ja ću njega procijediti kroz gazu jer želim skroz čisto ulje, ne želim ove mrvice, mrkve ili tako nešto. I naravno, kad cijedite, možete i kroz sito, ali ne smije opet biti metalno. Zatim ću dodati eterična ulja. Eterična ulja nisam dodavala sada jer će ova cijela teglica zapravo stajati konstantno na suncu, a eterična ulja bi u tom periodu definitivno ishlapila, zato što ona ishlape na suncu jako brzo, doslovno u roku par sati. Tako da sam ja odlučila eterično ulje dodati na kraju, kada ću cijelo to ulje preliti zapravo u jednu tamnu ambalažu, gdje ću onda kasnije dodati eterična ulja, pa kad ja ta ulja stavim na kožu, nema veze što će ona sa moje kože ishlapiti, jer će se ona u roku nekih 20 minuta zapravo većim dijelom upiti u kožu, a taj mali dio koji eventualno ostane nakon izlaganja suncu na koži, neka ishlapi. Eterična ulja nemaju apsolutno nikakav zaštitni faktor, da se razumijemo. Zaštitni faktor ima eventualno maslinovo ulje i to nekakav skroz niski 8 do 10, ako se ne varam. Tako da definitivno morate biti pažljivi, ali ono zbog čega ja dodajem eterična ulja u ovo ulje za sunčanje je to što će ona dodatno štititi kožu. Primjerice, lavanda jako dobro hidratizira, ne regenerira kožu i tako dalje, a također i ulje sjemenke mrkve potiče kožu na regeneraciju, oba dva ulja potiču elastičnost kože i tako dalje. Tako da, s obzirom da je sunčanje relativno jako veliki napor koži, želimo kožu maksimalno zaštititi da se ona što manje oštećuje i da u konačnici bude što više sačuvana, da se lakše oporavlja od izlaganja zračenju. Tako da, eterično ulje dodajem na kraju, dodati ću, znači, ukupno jedno 20 kapi ulja na ovu smjesu. Nije sad presudno da uopće morate zapravo dodavati eterično ulje, ali pod broj 1 puno će finije ulje mirišati, pod broj 2 puno će više zapravo štititi kožu. Tako da, eterična ulja ću dodati u omjeru 50-50, odnosno 10 kapi ću dodati lavande, 10 kapi ulja sjemenke mrkve. Sljedeća stvar koju ću dodati je tekući vitamin E, jedno 5-6 kapi tekućeg vitamina E ću dodati, zato što će vitamin E također hraniti kožu i
poticati njeznu regeneraciju i činiti ju još više elastičnom, nahranjenom i tako dalje, tako da je to također jedan od načina kako ju dodatno zaštititi i nahraniti. I zadnja stvar koju tu imam, koja definitivno nije obavezna, je mica prah, kojeg možete i ne morate ubaciti. Mica prah će dodati tom ulju za sunčenje samo taj jedan pigment. To definitivno nije nešto što se ne da oprati, tako da morate imati na umu da je to u potpunosti perivo i ako primjerice stavljate odjeću preko sebe, vjerojatno dok se to skroz ne upije, vjerojatno bi se moglo preslikati na odjeću, tako da sam vam htjela reći da to automatski imate na umu. U svakom slučaju sada ću vam se pokazati kako to na kraju izgleda, s time da će ova naša varijanta definitivno biti puno tamnija jer ulje u podlozi će biti zapravo skroz tamno, ali ja zato želim dodati onako na vrh noža, malo ću staviti unutra svejedno tog mica praha, čisto kad se to onako razmazuje po koži, da koža još dobije onu neku prelijepu, ono svjetlucavu notu. Meni je to baš onako lijepo, tako da neću definitivno pretjerati sa količinom tog mica praha u ulju, ali će mi dati još jedan dodatni štih koji ja osobno volim. Škisnite u opis videa za još nekoliko znači tih korisnih linkova, između ostalog ću vam staviti i link do tog videa sa kremom za sunčenje gdje sam objašnjavala i kremu za sunčenje i zaštitni faktor. Osim toga, ako vam se sviđa ovaj video, stisnite like, pretplatite se na YouTube kanal, podijelite ga s nekim za koga mislite da bi mu bio super koristan ili zanimljiv. Ako imate bilo kakvo pitanje, ostavite u komentarima, rado ću odgovoriti. Sugestije također prihvaćam, pohvale, kritike, što god imate i vidimo se neki sljedeći put. Ćao!